Dobar dan svima, dame i gospode. Ja zahvaljujem što ste se odazvali na ovu konferenciju za medije koju sam sazvao povodom događaja kojem svi sve znamo. Čuo sam proteklih nekoliko dana puno tumačenja, puno svega, puno komentara. Ja sam ovdje danas došao pred vas da bi iznio svoju stranu priče i prije svega moram naglasiti da se ja ispričavam gospodinu novinaru Blažu Duplančiću zbog rječnika koji sam upotrijebio u privatnoj konverzaciji sa prijateljem ili poznanikom, čovjekom koji je potpuno nevezan za nogomet. Meni je žao što sam dozvolio da u nekom emotivnom trenutku gdje su očito emocije prevladale nakon svih događanja kojima sam ja bio izložen, što sam si dozvolio da jednostavno se koristim rječnikom koji nije primjeren i koji nikad nije bio namijenjen uopće da se pojavi u javnom prostoru, niti bi ga ja ikad učinio javnim. Moram se ispričati i službenim osobama i službenom Hajduku te svim simpatizerima Hajduka ako sam ih na bilo koji način uvrijedio, ali ono što ne mogu definitivno ne mogu prihvatiti i ne prihvaćam da sam uvrijedio navijače Hajduka, a posebno ne kao Hajduk kao klub. I što mi još nevjerojatnije, znači igrače koji igraju za taj Hajduk, koji su u ostalom i personifikacija tog istog kluba i oni su ono što je najbitnije u nogometnom klubu Hajduk za mene. Evo, jedan primjer kad kažemo igrači Hajduka, da ih nisam uvrijedio, jedan primjer s te iste utakmice, jedna mala gesta koja je možda mala, ali je meni velika i meni je puno značila baš na toj utakmici, jer recimo Marko Livaja, koji je definitivno simbol ovog Hajduka i po mnogima najbolji igrač ovog Hajduka, u trenutku kad izlazi s terena, u ne znam kojoj minuti, pruži mi ruku, nakon utakmice to isto napravi, bez nekih tenzija, iskreno i znate šta, igrač koji misli da ga sudac ne poštuje, definitivno takvu stvar ne radi. Htio bi se ispričati svoje obitelji koja prolazi torturu nakon svega ovoga što se dogodilo, ali također bih htio se ispričati svojoj sudačkoj obitelji, kolegama, sucima, komisiji nogometnih sudaca, a također i nogometnoj svojoj obitelji, odnosno predsjedniku Hrvatskog nogometnog saveza i članova izvršnog odbora koji stvarno čine nadljudske napore da hrvatska reprezentacija bude dobrodošla u svakom kutku Republike Hrvatske i da zajedno uživamo u njenim igrama, a ovaj događaj je možda otežao te njihove napore. Ja bih htio pojasniti, znači, nastanak, jer puno je bilo objašnjenja i špekulacija na koji način je došla glasovni zapis koji ste vi svi čuli. Želim naglasiti da je ta glasovna poruka, to je glasovna poruka poslana putem WhatsAppa prijatelju, poznaniku s kojim komuniciram duže vrijeme i znači to je apsolutno dio privatne komunikacije. Potpuno nevezan za nogomet i neovlašteno distribuiran. Apsolutno neovlašteno distribuiran bez mog znanja i bez mog odobrenja. Ta glasovna poruka, ona nije bila definitivno namijenjena javnom vrijeđanju, sigurno. Nastala je u jednom emotivnom stanju nakon utakmice gdje je meni cijeli stadion, ili dio stadiona, ne mogu reći cijeli stadion, ali dio stadiona onako u jednom dosta jakom intenzitetu, što ste i vi svi notirali, skandirala "Ubi Bebeka". Morate priznati da to nije ugodno za čut i ja sam kriv što sam dozvolio da emocije koje su me preplavile nakon toga, a znajući s čim sam sve bio, odnosno čemu sam sve bio izložen prije dvije godine, jednostavno je u meni pobudilo emocije koje su onda vjerojatno eskalirale na način da sam se služio definitivno neprimjerenim rječnikom. Meni je žao što je taj neprimjereni rječnik u, napominjem, privatnoj komunikaciji koja je neovlašteno distribuirana, što ovdje imate i dokaz da sam ponio kaznenu prijavu i prijedlog za kazneni progon protiv nepoznate osobe koja je to učinila. Ne znam s kojom namjerom i s kojim ciljem, međutim, to je na nekom drugom da istražuje i da vidi. Meni je žao da je taj neprimjereni rječnik koji je doista neprimjeren, ali ponavljam, za javni prostor i nije bio nikad namijenjen javnom prostoru, postao veći krimen od govora mržnje, pozivanja na ubojstvo suca
i ja vas i sve ljude jednostavno molim da pokušate shvatiti stanje svijesti i emocija u tom trenutku kad sam ja razgovarao, ponavljam, sa prijateljem u potpuno nejavnoj komunikaciji, ne na javnom mjestu. Evo, ko će razumjeti, razumjet će. A ja kad pričam o mojoj karijeri nogometnog suca, ja definitivno mogu reći da sam ja, znači, 21 godinu na utakmicama, sudac utakmica na utakmicama prve lige. Rekorder sam sa 240 utakmica prve lige. 18 godina sam na međunarodnoj listi sudaca, kao sudac najdužim stažom u Europi na međunarodnoj listi. Rekorder sam među svim sucima po broju osuđenih utakmica Kupa UEFA, odnosno svih onih natjecanja sljednika Kupa UEFA, odnosno Europa lige sada i prije toga Lige UEFA. Sudac sa 13 osuđenih utakmica Lige prvaka. I nikad, ali baš nikad, nisam se ogriješio o kodeks o ponašanju nogometnih sudaca, ni to disciplinski postupak, ni u javnom, ni u privatnom životu. Ono na što sam strašno ponosan, to je činjenica da sam bio 4 puta izabran od strane igrača i trenera u izboru za najboljeg suca Hrvatske nogometne lige, što govori o uzajamnom poštovanju mojem i poštovanju među igračima, odnosno igrača prema meni i trenerima, odnosno pokazuje šta oni ili većina, barem većina njih, misli o meni. Ja svoj posao suca od prvog dana obavljam po najboljem znanju i po savjesti i drago mi je da su to prepoznali treneri i igrači i hvala im na tome. Nogometno suđenje je definitivno moj život i moja ljubav i ne mogu dozvoliti i neću dozvoliti da mi to neko oduzme zbog jedne neprimjerene privatne glasovne poruke, nastale već u objašnjenom kontekstu, a čini mi se sve napravljeno u cilju prezentiranja mene kao negativca, jer ja to naprosto nisam. Međutim, meni je lakše, stvarno mi je lakše puno podnijeti sve ovo nakon brojnih poruka podrške ljudi iz te iste Dalmacije koju sam ja uvrijedio, za ljude koji smatraju da su se našli uvrijeđenim. I znači, ti isti ljudi koji su simpatizeri Hajduka, ali koji znaju koliko poštujem i klub za koji oni navijaju i sve ostale hrvatske klubove, ne u prvoj ligi, nego i u ostalim ligama. Ja nemam puno više za dodat, osim da pokušate se staviti u moju poziciju emotivnog stanja, jer to što sam proživljavao na utakmici nije lako izdržati i jednostavno pod tim dojmom, da, mogu reći da sam pogriješio, ali ni u jednom trenutku tako nešto nije bilo namijenjeno javnom prostoru. Evo, hvala vam lijepo vi. Ako imate pitanja, ja sam tu slobodno. Daniel Lukušić, 24 sata. Uveli ste javni prostor nekajući blago mjaukanje. Na šta ste mislili kad ste rekli da opet mjauču? Pa gledajte, meni je ja to nisam spomenuo, jer nisam htio ulaziti previše u detalje. Kažete glagol mjaukanje i to se je shvatilo kao strašna uvreda. Ja to ne bi shvatio kao uvredu, to je jedan kolokvijalni izraz koji ja koristim kad pričam sa svojim pomoćnicima, kad pričam sa ukućanima, kao nešto što je to imputirano da sam ja određenu grupu navijača koji su meni, jer ja ponavljam, ni u jednom trenutku nisam pričao o službenom Hajduku, za koji moram ovim putem reći da gospoda koji vode NK Hajduk prema meni osobno od kad su došli, znači pričamo sad o ljudima koji sada vode Hajduk, su se ponašali na gospodski način i prije ovog događaja, a ako hoćete baš i za vrijeme ovog događaja i sada. I puno puta sam u superlativima govorio baš o tom odnosu tih istih ljudi, što se pokazali nakon same utakmice u tunelu, gdje nisam imao apsolutno nikakvih problema, nego da plače normalnu konverzaciju. A glagol mjaukati je, ja sam oslikao kao nešto što je oznaka za prigovaranje, za traženje nekakvog razloga poraza ili nečega u odluci suca. Bez obzira da li ta odluka bila ispravna ili bila pogrešna. Da li je odluka neka, bilo koja odluka suca, da li je ispravna ili je pogrešna, to će odlučiti neko ko je za to
kvalificiran ili će odlučiti i navijač, jer naravno niko nikome ne može reći šta da misli. Ali ja sam se referirao, znači, sa tim glagolom samo na to, i to je stvarno jedan kolokvijalni benigni izraz koji mislim da nije ni u jednom segmentu uvredljiv. Meni je žao da je tako shvaćen i onaj koga je tako shvatio, ja mu se još jednom ispričavam. I drugo, kako ste rekli, Sapić će donijeti svoj sud o vašim riječima i načinima koje su dospjele u javnost. Ne znam da li ste mislili danas tu pričat. Druga strana medalje, sudac i sudačkog posla je, ispričavam se, uz kako ste sami rekli, skandiranje Ubij Bebeka su i prijeti smrću i taj drugi dio medalje koji nije toliko u javnosti. Javnosti su suci kako griješi. Da li se vama dogodilo dobiti prijeti smrću? Gledajte, nije mi se dogodilo, nego ja prije svake utakmice, nakon svake utakmice i kako se neko sjeti tijekom tjedna na društvenim mrežama, makar su meni zaključane, međutim postoje ono zahtjevi za poruku koje možeš vidjeti, ne otvoriti. Pa ne mogu reći svakodnevno, ali svakih nekoliko dana dobivam prijetnje, vrijeđanja. Sve te prijetnje ja imam screenshotove, odnosno ne mogu reći sve, ali imam, jer ja pokušavam te prijetnje shvatiti kao nešto što mene puno ne dira, ali očito sad nakon ovog događaja, nakon skandiranja Ubij Bebeka, očito postaje jasno da to mene dira, jer očito dovede čovjeka u jedno emotivno stanje kad kaže možda i nešto nepromišljeno, opet kažem u komentarima sa svojim privatnim krugom ljudi. Ja sam, svjedoci smo da sam i bio fizički napadnut. Naglašavam da ne optužujem nikoga. Od strane 5 nepoznatih počinitelja, ja imam svoje mišljenje o tome, koje ne mogu iznositi, ali znači, pod dojmom toga, pod dojmom svih tih prijetnji, pod dojmom skandiranja klasičnog govora mržnje, dozvolite mi da ja imam trenutak emotivni u kojem sa svojim prijateljem kažem neprimjerenu riječ, za koju se još jednom ispričavam. Još samo jednom ispričavam se kolegama. Očekujete li kaznu, ako očekujete da li Drastića? Pa gledajte, ja danas nisam došao ovdje pričati o disciplinskom postupku i o kazni. Došao sam vam stvarno otvoriti se maksimalno da pokušate shvatiti nastanak ove poruke i zbog čega je ta neprimjerena riječ ili te neprimjerene riječi zbog čega su nastale. Disciplinski postupak vodi disciplinska komisija Hrvatskog nogometnog saveza, u kojoj ja imam puno povjerenje. I postoje članci, postoje pravilnici i oni će odlučiti o tome koja će kazna biti, da li će biti, znači ja stvarno ne mogu to komentirati i ne želim. Hvala vam. Ja znači ne znam ko je pustio snimku. Osoba kojoj sam ja poslao tu snimku nema moje dopuštenje da ju distribuira dalje. Ja ne mogu, ja nisam pravnik, ja nisam u policiji, ne mogu znat na koji način i šta je kažnjivo. Ukoliko je ta osoba kaže da nije distribuirala tu snimku. Ja sam zato podnio protiv nepoznatog počinitelja iz razloga što je ta snimka učinjena dostupna javno. Kada se ona učini dostupnom javno sa nekim ciljem, možda da se nanese sramota ili da se na bilo koji način našteti ugledu osobe smišljeno, ja ne mogu reći da li je to napravila ta osoba ili je ta osoba možda u nekakvom benignom objašnjenju poslana nekome koje je dalje distribuirao. Evo, to je stvar za ovu kaznenu prijavu i za onoga ko će se s tim baviti. Što vam kaže ovaj prijatelj kojim ste vi poslali poruku? U kojem smislu što mi kaže? Da li je on? Ne, on kaže da nije. Jeste li spremni otkriti njegovo ime i je li to uopće bitno za ovu priču? Pa mislim da, obzirom na ovu kaznenu prijavu i obzirom na sve, mislim da stvarno nema potrebe otkrivati, jer to ime i prezime je potpuno nebitno za cijelu ovu priču, tako da evo, ja bih se suzdržao od toga. Hvala vam. Mogu ja jedno pitanje postaviti na Čiškoj, šta li mislite? Jesu li ovo Ivane najteži
da li ih možeš komparirati sa situacijom u kojoj se svojevremeno našao tvoj otac u Sarajevu 99. godine, nakon one famosne utakmice. Rekao si. Pa ja moram reći da je ovo meni najteži trenutak u karijeri iz razloga što taj trenutak nije vezan za moj posao nogometno suđenje. Ja moram reći, znači meni je ovo najbitnije. Evo, samo ovo. Meni je ovo bitno i ništa drugo. Ovo nema veze s mojim poslom jer ja svoj posao radim maksimalno, ali maksimalno pošteno i maksimalno mislim i kompetentno, što očito misle i ljudi koji se bave s tim, ali ne ljudi u Hrvatskoj, nego ljudi u Europi i ljudi u svijetu. Zbog godina koje sam proveo na listama i iz utakmica koje sam sudio. I s te strane mi je definitivno to najteže. Najteže razdoblje u životu, jer kad pogriješiš i napadaju te, pa čak i ako nisi pogriješio ili misliš da nisi pogriješio, a napadaju te, to je sve stvar. To je sve stvar nekakvog profesionalnog života. Ovo je nešto što zadire u sferu pokušaja da se mene prikaže onakvim kakav nisam. Ovo je nešto što kad čitam o sebi, ja se pitam da li sam to ja. I sad mi recite kako da se obranim od teze da je riječ mjaukanje toliko grozna i toliko vulgarna da sam ja uvrijedio, a opet kažem, zaboravljamo činjenicu da ni u jednom trenutku se nisam referirao na posebno službeni Hajduk, navijače i simpatizere, a ako jesam, odnosno referirao sam se na nekoga, ne bježim od odgovornosti. Međutim, da li možete shvatiti da sam se u toj priči referirao na nekoga koje je manje od 24 sata prije toga pozivao na moje ubojstvo i vikao ubi, ubi bebek. Evo, samo to. Hvala. Misliš li da ćeš izgubiti kredibilitet sudački nakon ovoga, neovisno o ispitu? Sudiš u HNL-u ili da sudiš derbi u HNL-u? Pa da vam budem iskren, moja želja suđenja derbija, da li postoji više ili ne, to nek ostane stvarno za mene. Mislim da kredibilitet ne mogu izgubiti jer ja sam svojim suđenjem pokazao, a i utakmice koje sam sudio, pa evo samo u protekle 2 godine, od nekoliko derbija, da li su derbi bili Dinamo-Hajduk, Osijek-Dinamo ili Osijek-Hajduk, utakmice teške koje su bile za opstanak, mi daje potvrdu da moj kredibilitet kao suca nije narušen. A ova epizoda vi niste ovo rekli, rekao sam ja, ok, ali sam pokušao objasniti kontekst kako je do toga došlo i mislim da kredibilitet mene kao suca ne može narušiti ova epizoda. Kolega Blaž Duplačić, to što ste rekli o njemu, šta točno je vas motiviralo? Je to iz onog teksta nakon te utakmice? Pa gledajte, evo kad već pričamo o tome, osoba s kojom sam komunicirao mi je poslala screenshot teksta od gospodina Duplančića u kojem je on naveo da Hajduk je za Livaju i Kalu, odnosno Livaju Kalinića, ne znam kako je formulirao, taman za njih dvojicu bio bolji od Lokomotive i Bebeka. U svjetlu svih ovih događanja smatrao sam da je to doljevanje ulja na vatru i smatrao sam da način na koji je to napisano još više pridonosi nemilim stvarima koje su se događale, a moram vam reći da to i nije prvi put da na takav jedan omalovažavajući način i jedan tekst nakon toga Ivan Bebek je bio vrlo dobar u karateu, šteta da se nije ostavio toga, mislim da nije fair. Evo, ako ništa drugo, mislim da nije fair prema nekome koje je odsudio to što je odsudio i koji svom poslu pristupa na način na koji ja pristupam. Kako je bilo suditi ono Europsku utakmicu? Taman se taj dan pokrenuo, dan prije sve, treba pisati očitovanje. Jeste uspjeli glavom biti 300%? Očigledno jeste. Pa očigledno, kad je utakmica prošla izvrsno, očigledno sam bio vrlo koncentriran, jer opet kažem, suđenje je moj život, mene interesira ovo što sam vam pokazao. Kartoni i zviždaljka. Kad izađem na teren, ja mogu očistiti glavu od svega, dovoljno sam jak, dovoljno sam sposoban da to mogu. Jer valjda ja kad dođem na teren, onda ja sam u nekom drugom
u nekom drugom stanju i onda za mene postoji samo taj svijet. Međutim, i na toj utakmici je sve bilo super, sve je bilo u redu. Evo, ja moram spomenuti jedan naš portal, nebitno koji, u osvrtu na tu utakmicu je nakon svega ovoga komentirao da su novinari BBC-a rekli, znači jedini komentar o utakmici, sudac trči u natraške. To je znak nekoga koji ima visoko mišljenje o sebi, šta on misli. I to je način na koji se mene oslikava nakon ovoga svega na utakmici Legia Leicester na kojoj je sve bilo u redu. Kako da se ja borim protiv toga? Hvala. Spominjao si, nisi htio reći, otišli suditi kasni derbi, nešto. Razmišljaš o izuzeću od takvih utakmica u buduće, sad opet ne ovisno. Ja ne razmišljam o ničemu, idemo korak po korak. Ja nemam ovlasti da bi ja tražio izuzeće, kao što nemaju klubovi ovlasti da bi tražili izuzeće od sudaca. Sudce određuje povjerenik za sudce Hrvatskog nogometnog saveza i on koga odredi, ukoliko sudac je sposoban psihički i fizički sudit, on ide sudit. Znači, to je pitanje za povjerenika za sudce. I hoće li te biti strah u razliku tako svega ovoga s obzirom na... Pa da vam budem iskren, ja moram reći da osjećam nelagodu već duže vrijeme dolazeći u Split, što mi je izuzetno žao, ali to je nažalost tako. Hvala vam. Možete li se zamisliti bez suđenja ili sa scenarija o kojem uopće razmišljati? Ne, uopće ne razmišljam o scenariju da ne sudim, jer smatram da nisam apsolutno ničim se ogriješio o kodeks i o disciplinski pravilnik, a naravno da se mogu zamisliti jer sve prolazi, proće i to. Ljudi završavaju karijere, nogometaši završavaju karijere, ljudi umiru, auti se kvare, zgrade se ruše, pa tako i sudačka karijera završava. Naravno da se mogu zamisliti, ali dok još imam šta dat kao nogometni sudac i dok sam na ovoj razini, ne razmišljam o tome. A mogu se zamisliti u svakakoj situaciji. Ali ne zbog ovog scenarija? Pa smatram da ne. Hvala. Ako ništa kao god bilo, možda bi navijači imali više razumijevanja kad bi bilo više ovakvih razgovora, vi suci ne mogu davati izjave, niste dovoljno u javnom diskursu. Ako neko dobro izađe iz svega, to je da se napokon priča o tome šta i vi proživljavate, jel? A evo, mislim da bi bilo lijepo da vidimo, da osvijestimo ko prolazi kroz šta. Pa i igrači, nije ni njima lako, ponekad igrači imaju problem. Predsjednici klubova imaju probleme, navijači imaju svoje probleme. Mislim da bi trebalo malo više razumijevanja biti međusobno. Ja bih dodao i novinara. Naravno, i novinara, naravno. Jer i novinari imaju svoje, svoje zadatke, svoje poslove. I ja potpuno razumijem i čak sa ovog nekog stajališta, kad malo sam miran, mogu i razumjeti neke stvari, ali ne mogu sve. Evo, to je to.